Pored mnogih važnih životnih tema, u hrvatskom javnom diskursu veliki dio pripada i pozdravu "Za dom spremni". Pojedinci koji su se suprotstavili pozdravu, u javnosti su uspjeli izazvati česte polemike i razna tumačenja. Ono oko čega su u suglasju sve strane, jest to da je pozdrav "Za dom spremni" ratni poklič. No ona činjenica koju pojedini samoprozvani povjesničari i neke marginalne skupine uporno negiraju je to, da je usklik nastao puno ranije nego ustaški pokret. Oni koji ovaj pozdrav dovode isključivo u jedan kontekst, točnije isključivo samo jedno razdoblje povijesti, i to onog ozloglašenog režima, nastoje revidirati povijesne činjenice. Ovaj pozdrav nije nastao za vrijeme ustaškog režima, već je tada preuzet iz ranijeg razdoblja hrvatske povijesti. Jednako kao što je preuzeta hrvatska trobojnica, grb, te drugi nacionalni simboli. O ovome svjedoče brojne zapisane činjenice. Izdanje glasila Hrvatska straža, tiskana u studenom 1968. godine, donosi nam članak koji prepričava intervju s poglavnikom Pavelićem iz ljeta 1957. godine u Argentini. Dio razgovora odnosi se upravo na pozdrav "Za dom spremni". U tom razgovoru, Pavelić zapravo sam potvrđuje tezu da je ovaj pozdrav korišten ranije u hrvatskoj povijesti, te mu je upravo ranije razdoblje bila inspiracija da preuzme ovaj pozdrav tijekom svoje vladavine. Ukoliko zavirimo u povijesne knjige, ustanoviti ćemo kako je pozdrav tijekom povijesti mijenjao izvornu inačicu. 1566. godine Nikola Šubić Zrinski u posljednjem jurišu obrane Sigeta nakon dugotrajnih borbi protiv najezde znatno brojnijih Turaka uzviknuo je "Za dom, sad u boj". A o opsadi Sigeta 1684. govori i hrvatski književnik, jezikoslovac te povjesničar Pavao Riter Vitezović. On u spjevu "Podiljenje Sigetsko" također spominje inačicu "Za dom". Također, proslavljeni ban Josip Jelačić u boji protiv Mađara kretao je pozdravljajući svoje vojnike uzvikom "Za dom", a oni bi odgovarali "Spremni umrijeti". A sudeći pak prema povijesnom romanu "Za kralja, za dom" hrvatskog književnika Josipa Eugena Tomića, koji je objavio 1894. godine, poklič "Za dom" je bio u uporabi najmanje te godine, dok se radnja samog romana odvija od 1756. godine. A također, koristio se i kao stih nekih pjesama kroz povijest. Jedina razlika je u tome što do nastanka NDH pozdrav nikada ranije nije doživio pravno značenje. Svi oni koji u današnje vrijeme nastoje zabraniti ovaj pozdrav, često ne uzimaju u obzir važnost konteksta u kojem se on spominje, jer pozdrav je prije ustaškog režima i nakon njega imao pozitivne konotacije. U današnje vrijeme, Hrvati ga doživljavaju kao izraz isključivo iz Domovinskog rata, kojega su koristili hrvatski branitelji tijekom rata od 91. do 95. a danas se nalazi i na službenim dokumentima u uporabi u Republici Hrvatskoj, budući da je službeno registriran i priznat na ratnoj zastavi postrojbe HOS-a, koja je sudjelovala u obrani Republike Hrvatske od velikosrpske agresije, dok je isticanje fašističkih i nacističkih simbola zakonom kažnjivo. S obzirom da je stvarana fama o HOS-u vrlo žestoka i s obzirom da je zapravo danas, nažalost, cijeli Domovinski rat direktno izložen napadima, da je HOS, kao i ostale postrojbe, do ludila poštivao etičke norme ratovanja, odnosa prema civilima. Kod nas se je išlo po hranu za skloništa, išlo se je po lijek, da li za srpsko ili hrvatsko dijete, neukusno je za reći, ali je nužno za reći. Etika se je poštivala do krajnjih granica, bili smo izloženi najvećoj neljudskosti i najvećem fašizmu. A unatoč tome mi smo nosili "Za dom spremni", što je istina da smo bili spremni. Mi smo bili zapravo najčišći hrvatski antifašisti. Među poginulim braniteljima sa tim pozdravom veliki je broj i stranih dragovoljaca.
U javnosti jedan od najpoznatijih je Francuz Jean-Michel Nicolier, po kojem se zove i most u herojskom gradu Vukovaru. Također, uz oznaku postrojbe HOS-a, te nekoliko stoljeća staru literaturu i tijekom obrane Hrvatske, snimljeno je nekoliko pjesama koje sadrže stih "Za dom spremni". One su često podizale moral svim hrvatskim braniteljima u teškim životnim trenucima. Pa je tako jedna od njih i pjesma "Vojna Čavoglave", koju je kao hrvatski dragovoljac napisao jedan od najpopularnijih domaćih pjevača današnjice, Marko Perković Thompson, te ju otpjevao zajedno sa svojim suborcima. Ona je budila nadu i uljevala optimizam hrvatskim braniteljima na svim frontovima. Pjesma 113. Šibenska brigada je pjesma legendarnog hrvatskog glazbenika Miše Kovača. Ona govori o hrabrim Šibenčanima koji brane svoj grad i domovinu, Hrvatsku. Svaki kamen čuva se i brani, herojsko je srce u junaka, za dom spremni Šibenčani. Hrabrim hrvatskim braniteljima Siniša Vuco posvetio je pjesmu "Domovino". Ja znam da volite, al nemoj majko brinuti, samo vas pozovi, tvoji su sinovi, za dom spremni ginuti. Također, u pjesmi o gardijskoj brigadi legendarnih Tigrova snimljena je pjesma koja sadrži stih "Za dom spremni". Ako treba za Hrvatsku umrijet ćemo svi. Ako treba za Hrvatsku umrijet ćemo svi. Ale, ale, aleluja. Ale, ale, aleluja. Ale, ale, aleluja. Za dom! Spremni Tigrovi. Nakon svega navedenog, usporedba koju pojedinci žele podmetnuti sa nacističkim Sieg Heil definitivno ne stoji, jer pobjeda koja se tu spominje jasno stoji u kontekstu nacističke težnje osvajanja tuđeg teritorija ili uništenja drugih naroda, dok sami smisao kod izraza "za dom spremni" ne sadrži apsolutno nikakav element koji bi se povezivao sa bilo kakvom kriminalnom intencijom ili pozivao u osvajačke pohode.